41. Grizzly Office Podcast, dragi slušatelji i gledatelji, dobrodošli u naš mali, skromni dom ovdje u Zagrebu, u iz Zagreba. <laughs> Javljamo se, nismo live, nažalost. Uh, imamo jednog vrlo zanimljivog gosta, uh, navikli ste ga gledati u jednom drugom formatu, na državnoj dalekovidnici, uh, ali eto... Katedrali duha. U katedrali duha, upravo tako. Uh, Pristao je doći u nas, po, naš podcast i hvala mu na tome. Naš gost je Matija Štahan. Hvala na pozivu. Dobro došao Matija, evo, ovdje ćemo malo onako opuštenije e, ovaj, popričati. Vjerujem da ti neće biti frka s vremenom, ko što u petom danu ono imaš pet pametnih ljudi, svako želi sve reći. Ovdje možeš pričati koliko god hoćeš. Nije ti to prvi podcast, znaš koji je format. Naravno nije, pa i mislim da zapravo preferiram razgovore jedan na jedan, tako da uvijek se može više toga reći. Kad je pet ljudi puno toga se izgubi. Vjerujem, vjerujem. O, ja sam znao ono, tu otvoreno i to je u nekoj sasvim drugoj priči, pa najgore kad si ti e, sam protiv četvrva, to je tek frka. I da. naravno i voditelj, i voditeljice. Ma, ali dobro, dobro, ima čak i dobra strana u tome. Onda su simpatije gledateljstva automatski na tvojoj strani kad si sam protiv svih. I, I, imaš neku, poprimaš neka viteška svojstva, čak i ako ih inače nemaš u svakodnevnom životu. A, u pa ne, se ako snagam. si glasnogovornik navijačkog pokreta i ti nešto tumačiš, a iza tebe ide kadar gdje ljudi gađaju policiju. Ovaj ne znam, kamenjem ili stolicama, ali eto, iz, i, i tu sam se pokušao boriti, a sad bi je puno lakše, mogu reći, kao voditelju. Daj ti meni reci ono, uh, mislim, nisi sad ti, ne znam, uh, skroz mlad, imaš već 30 godina, ali za mene jesi, pa mogu te ono pitati. Daj mi reći, kak je to biti intelektualac u toj Instagram, TikTok generaciji? Pa, ja mislim da je biti intelektualac uvijek nešto što izdvaja čovjeka iz većine njegovog naraštaja. Pritom ne želim divinizirati položaj intelektualca, ne želim ga idealizirati, ne želim govoriti o tome da je intelektualac netko tko je Uvijek intelektualno superioran ostalima. Čini mi se da u svakoj profesiji postoje ljudi koji su nadprosječni, prosječni, ispodprosječni. I kao što ima pametnih i glupih stolara, pametnih i glupih vodoinstalatera kod kojih je to doduše nešto sporednije, tako postoje pametni i glupi intelektualci. Dakle, iako zvuči paradoksalno mislim da ima i glupih intelektualaca, ali čim je netko u položaju nekakvog intelektualnog popovanja pred kamerama on ima funkciju intelektualca, pa makar ne bio odveć inteligentan. Tako da, iako bih se možda inače skanjivao nazivati se intelektualcem, mogu sad reći da sam u takvoj društvenoj poziciji silom prilika. Pa, dakle, kako je biti u uh, ovoj generaciji? Uh, ja sam inače vrlo nesklon tom uh, prijenosu života u digitalne sfere, koji je danas neizbježan, ako se želi na svaki način sudjelovati na u kraj, društvu. kraju i mi to sad radimo. Točno, do duše ovo nije baš potpuno isto, ne bismo mogli to rekonstruirati na neki drugi način, možda da govorimo o, u nekom kazalištu pred publikom kao filozofski teatar ili, ili tako nešto, ali ne, čini mi se da danas mladi često svoja osnovna neka bitna životna iskustva, nešto što stvara građu za buduće nostalgije i slično umjesto u stvarnom životu stječu u tim virtualnim sferama, ne znam prve ljubavi nisu više tvarne i materijalne, nego su digitalne i virtualne. I brojna druga izgradbena iskustva iz kojih čovjek izrasta danas su nekako prebačena u tu internetsku sferu. Tako da za nekakvog intelektualca danas u doba, kako si rekao, TikToka i Instagrama je položaj, za mene je zapravo izazovno bi bilo, nisam još se u tome okušao, pokušati nekako iznutra podkopati TikTokove, Instagrame, pokušati ih i, i, i napraviti jednu invaziju iznutra i na sudjelovati u njima kako bih bi zapravo kod njihovih korisnika osvijestio koliko su TikTok i Instagram nerijetko plitki i nepotrebni. E, to, zato te to je pitan, zato što je, naravno postoje čak istraživanja i zapravo nije danas ni lako odrastati jer si ti konstantno, ne samo odrastati nego živjeti u ovom dobu jer ti si konstantno bombardiran nevjerojatnom količin, količinom informacija, postoje razna, razna mjerenja, po nekima čak u 30 rostručila izloženost informacijama u odnosu na ne znam 80. kad sam ja bio, ne znam, škola, srednjoškolac. Uh, ali postoji ta neka fama da su danas na djeca i mladi zapravo plitki i glupi zato što su na Instagramu i TikToku. Jel? Kako, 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 ti, kako ti to gledaš? Nisi, kažem, nisi ti sad srednjoškolac, ali definitivno se bliži toj generaciji od mene. I definitivno jesi kao još, pa reć, reći ću, uh, uh, komunistički ću se izraziti, omladinac si recimo bio izložen internetu, već i YouTubeu, pretpostavljam. Naravno, ma ja imam jednu crtu tehnofobije, naravno da pristajem donekle iz kompromisa zbog sudjelovanja u svakodnevnom životu na posjedovanje pametnog telefona, ne mogu uopće surađivati s ljudima, ne mogu raditi svoje poslove, ako nemam pametni telefon i na njemu aplikaciju preko koje se dopisujem s ljudima na svakodnevnoj razini, međutim progoni me to i danima i noćima zvuci poruka i e, općenito čovjeku ruši koncentraciju kada se želi posvetiti nečemu drugome. Dobro, uvijek se možemo isključiti, ali tu je ta ovisnička crta koja se razvija i kod onih koji su neskloni tehnologiji. E, općenito mi se čini da tehnologija cijepka život, čini ga površnim i e, stvara mlade koji premda možda i znaju više informacija ili su dovitljivi ili po uzoru na amerikanizirane sadržaje tih novih aplikacija i digitalija, mogu biti šarmantni u razgovoru i dovitljivi, ali nerijetko su isprazni. Nerijetko mi recimo TikTok u koji sam eksperimentalno pokušao ući kao konzument, tek toliko da vidim što tamo mogu naći, čini mi se kao neka vrsta struje svijesti ali ne struje svijesti Joyce-ovskog tipa koja je zanimljiva ili eliotovskog nego neke struje svijesti jednog makroorganizma usporedivog sa borgom i zvijezdanih staza onog što bi danas trebalo biti pomodno zabavno popularno i duhovito a rijetko je bilo što od navedenog i sa vrlo malenim varijacijama se vuče u beskraj tako da je to za mene vrlo opterećujuće i ne isključujem za sebe neku polupustinjačku budućnost u kojoj ću prerezati i ove spone koje sada imam s tehnologijom i malo se zavući izvan dohvata tih virtualnih ruku koje me nastoje ščepati za ovratnik iz svakog monitora koji me okružuje. Ja nisam jedan od onih koji pljuje po mladima da pače, ono, uvijek nekako sam isklon mladima i mlađoj populaciji davati im šanse, ali ono što je mene najviše osobno šokiralo je kad vidim Billboardovu ljesnicu najslušanijih e, pjesama u Hrvatskoj ili naravno trending na YouTube-u. Pa ja stvarno ne mogu vjerovati, ono, kad to vidim, mislim, pa stvarno slušate te stvari, ono, mislim, ja sam dijete, ono, novog vala, ove, jer je tamo bilo svega, je bilo i šunda i prije, naravno, ali ovo je sad baš malo šokantno, ali... Pa danas jesu. je eklektičnije, čini mi se da su prije bile malo sektaškije te podjele, tko što sluša, oko toga su se grupirali, ne znam, metalci, šminkeri, da, jesu li te društvene mreže to, kao dobro se usporedio s Borgovima, jesu li one zapravo ujedinile te umove u jedan veliki um koji je malo isprazan? <laughs> pa jesu, ali čak se i to možda može konzumirati na nekoj uh, s većim razumijevanjem i ne bih otpisao ni onoga tko voli slušati raznorodne tipove glazbe. Čini mi se da ima i nešto dobro u, u tome, da se može uživati s jedne strane u klasičnoj glazbi, s druge strane u banalno rečeno Miši Kovaču, iako možda baš ne konkretno Miši Kovaču, jer za mene je ipak izloženost njegovoj glazbi više mučenje nego transcendentno iskustvo, ali ima nešto čini mi se dobro u toj skokovitosti kod mladih koji mogu ne, neće se grupirati prema tome da će isključiti sve osim one preferirane vrste glazbe na temelju koje će ne znam nositi majce i beđeve, nego će slušati pomalo od svega. Ima danas puno mladih ljevičara koji vole u trenucima poveće opuštenosti ili uh, izloženosti narkoticima slušati primjerice Thompsona. Tako da ima svega i svačega danas. Da, da, danas da, obi, da ti nudi u... opcije, pa onda vjerojatno, nakon nekog vremena, ono, vjerojatno se ljudi možda ipak razume opomete, pa shvate da je, ima i ono, neke bolje, bolje alternative ovim nekim najpopularnijim pjesmama na uh, ljestvicama. Ovaj. Daj mi reći, uh, kad bih ti ponudio dva zaključka, Prvi je svaka generacija sve gluplja, a drugi je svaka generacija sve, pome, sve pametnija. Koji bi odabrao i zašto bi taj e, zaključak odabrao? Pa, možda zvuči sofistički, ali rekao bih da je svaka pametnija na jedan, i a, a, gluplja, a gluplja na drugi način, ali kad bih morao optirati samo za jednu sloni, sam tome kao e, konzervativni mladac, da je svaka generacija gluplja, kako vrijeme prolazi. To se ne može uzeti kao apsolutna, apsolutna tvrdnja ili apsolutna izjava. Naravno da je nemoguće mjeriti svaku generaciju od iskona čovječanstva paro danas i procjenjivati je li pametnija ili gluplja. Čini mi se da to možemo gledati kroz svoje cikluse. Skužio se me, to je bilo trik pitanje. Zapravo ti konzervative, kao konzervativac bi trebao zapravo smatrati da taj tradicionalizam i konzervativizam ima neke sasvim racionalne razloge. Da, točno. Pa, gled, ja prije svega mislim da što se e, generacija tiče, da je jednostavno u tijeku određenih e, ciklusa, generacijskih, multigeneracijskih, prisutni su usponi i padovi. Tako da može se reći da je. E, znam da se često odbacuje to žalopojke starih ljudi nad mladima kako je nekad sve prije bilo bolje time što se pronalaze ne znam zapisi u drevnom Egiptu gdje je neki tadašnji ogorčeni starac u kamenu klesao hieroglifima poruku da je prije sve bilo bolje. I time se nastoji odbaciti svaku pritužbu da je prije sve bilo bolje, a danas je gore. Moje teze da je doista nekad prije bilo bolje, pa je postalo lošije, pa opet bolje, pa opet lošije. I u tom kontekstu bih mogao reći da su danas generacije... To nije neki linarni rast, nego Ne, je... to, su, to su ciklusi. Kao što špenglerovski rečeno civilizacije se rađaju, rastu, dostižu svoj zenit i onda potom padaju i umiru, tako postoje i generacijski ciklus i uspona i padova. A sad mi se čini da smo u padu jer smo sve kompjuterizirani, mladi su sve nepismeni i sve nezainteresirani za stvarnost i za bitne društvene pa i političke procese koji se oko njih zbivaju ili za neke vrijednosti a to je sad teška riječ ali reći ću metafizičke prirode i čini mi se da dolazi do atomizacije zatvorenosti mladih u sebe u neke uske krugove i da odbijaju odrasti da kada gledamo 20-godišnjake prije stotinu godina i danas zamjećujemo da je tadašnji godišnjak bio sposoban nositi se sa životom živjeti samostalno poduzimati štošta a današnji 20-godišnjak je na neki način još uvijek dijete i lako bi bilo što je 20-godišnjak još uvijek djete, nego iz perspektive 30-godišnjaka moram reći da su mnogi 30-godišnjaci još uvijek u srži 20-godišnjaci, a i kad su 40-godišnjaci i dalje žele biti ti 20-godišnjaci i živjeti životom 20-godišnjaka. Moram te sad pitat, e, apsolutno se slažem, ali zemlje koje su zapravo uvjetno rečeno najliberalnije, primjerice ovdje ja sam bio u Finskoj i Skandinaviji, Tamo su mladi ljudi puno samostalniji nego recimo na Balkanu koji je kudi kamo e, zatvoreni, konzervativni i više sklon tim tradicionalnim vrijednostima. oj Kako, kako to objašnjavaš? Pa u ovdašnjem kontekstu mislim da je nemogućnost osamostaljenja zbog činjenice da je teško nekom mladome steći vlastitu nekretninu ili profitabilan posao dugo, dugo nakon što završi sa preferiranim oblikom obrazovanja, vrlo, vrlo dugo. I onda je uglavnom osuđen na bivanje u to nekoj orbiti oko svoje obitelji, a i tu je taj, ne samo meri, balkanski, nego možda i mediteranski. znaš što je ono filozofski kokoš ili jaje? I, i je li to... Da, tako je, le... naravno, i time se produbljuju uvjeti Mislim, u kojima je netko... Mislim, u Americi možeš ti biti nastao. nesposoban i uh, ne nekonkurentan na tržištu rada, ali roditelji ti vjerojatno ne čuj, nisi završio fakultet u Dusu si od koleđa, žao mi je, moraš otići od kuće, ne, mislim. Ma postoji kod nas i tradicija zajedničkog života u velikim obiteljima, tako da to isto ima svoju važnost u rašlanjivanju tog, tog problema. Idemo sad sada teška pitanja. <laughs> malo smo načeli tu poziciju konzervativnih intelektualaca, ne malo, nego si dosta dobro razložio ovaj, svoje neke poglede za početak. Ma ima, evo, sad sam se sjetio jednog dobrog Eliotovog citata, T.S. Eliota. Samo ću ga nabaciti kao post skriptu sa mladima i sa generacijama. On kaže, sad ga ja parafraziram po sjećanju, često se uzima kao znak napretka činjenica da je svaka generacija mijenja mišljenje u odnosu na prethodnu generaciju i da je sve slobodnija, permisivnija ili ako hoćeš liberalnija. Međutim, za mene to znači da su moralni temelji svake generacije vrlo vrlo slabi kada je moguće tako iz generacije u generaciju mijenjati one preferirani sustav vrijednosti pametno <laughs> ovaj e, hoću reći e, hrvatski konzervativni intelektualci našli su se posljednje mislim kao i svi mi naravno živimo u dosta teškim i zeznutim vremenima budimo iskreni ali ono što mene zanima e, ovaj, i ne samo hrvatski naravno sad nekakva ono ikona konzervativizma je postao Jordan Peterson koji je isto sklon, ne znam, e, pa reći ću Putinu i Rusima, nemam pojma. Ono, no, a, je, slo, maza, to slojne, je... Slon je relativizacija. relativizacije., ok, pojednostavljujem Relativizaciji naravno. Relativizacija ruske agresije, da, da. Pa zanima me da li pozicija hrvatskih, a mogu bi reći šire, ali pričamo sa hrvatskim konzervativcem i intelektualcem, je li vaša pozicija na neki način slična Vučićevoj ovaj real političkoj poziciji gdje vi zapravo sjedite na dvije stolice? Ove, naravno, njegove je puno ozbiljnija, vi niste tu, ne dobivate novac za to, niti ste odabrani od narodna, niti riskirate vjerojatno, ja se naravno, bar kao ove, mnoge srpske lidere, nekakav atentat ili nešto slično. Ove, e, znači, civilizacijski pripadate zapadnoj civilizaciji, katolici, kršćani, a ipak možemo reći, opet, naravno, ovako, podcast po da je ipak istočna, uvjetno rečeno, civilizacija, konzervativnija, tradicionalnija, je li, da li to nekakav diho, dihotomi, da li vi to pokušavate pomiriti, da li se pokušate objasniti uh, Pokušavate objasniti koja od tih pozicija je ispravna ili zapravo mislite da je sve ovo istočno fake jer zapravo niko ozbiljno ne misli da je Putin doista ne znam konzervativan, on vjerojatno samo balansira na vlasti, isto ako što recimo spomenuti Vučić radi u Srbiji. Da. Pa evo počet ću od toga. Čini mi se da sredina uvelike traži svojega vođu određenog tipa koji će biti ono što oni žele. Dakle, Rusija i Srbija žele velikog vođu ili nekoga tko ima privid velikog vođe, autoritarnog tko može prosuđivati kao toksično maskulina figura, kao veliki patrijarh što je ispravno a što nije i to sa sobom nužno nosi jednu konzervativnu crtu ali više prividno nego stvarno. Za Hrvatsku je pak točno da e, ima jednu dozu sluganskog mentaliteta i da takav tip vođe u Hrvatskoj nije prirodan. E, sad mi dolazi pjesma Tina Ujevića koji je pisao dok je bio vrlo, vrlo mlad i pravaške političke orijentacije prije svojeg zaokreta na jugoslavenstvo gdje je pisao da je kucnuo čas, opet parafraziram, da Hrvati uzmu sudbinu u svoje ruke, a ako ne, onda će Zazvati pakla vatre i grom da ropski narod satre dakle ropski narod to je sintagma koja je bila prisutna kod ranog ujevića I, i samim time je pozicija određenih intelektualaca u određenom narodu uvelike određena kolektivnim mentalitetom tog naroda. Ja mislim da su hrvatski konzervativci ne toliko usmjereni prema istoku ili prema zapadu, koliko prema recimo srednjoj Europi i tom tipu država i tom tipu... Mislim, pitate uh... to sasvim konkretno. HDZ je stavio na Facebook jedan video u kojem pokušava Raspudića, Miletića i još neke ljude da, prikazati za... nekakvim rusofilima, ruskim agentima i nešto slično, što je apsolutno pa nema u Hrvatskoj... ali, ali činjenica je da su neki ljudi govorili neke stvari. Po mom sudu nema autentične rusofilije u Hrvatskoj, nego više ima antizapadnjačkog i antiameričkog sentimenta, koji se onda očituje u nekritičkom prigrljivanju slike koju je Rusija u sklopu ove agresije željela stvoriti o sebi, a to je tobožnja zaštita kršćanstva i slično, iako pritom u praksi djeluje izrazito protukršćanski. Mislim da bi izlazak iz te dileme zapad ili istok za Hrvate trebao biti srednja Europa. Dakle, ono što je malo istok, malo zapad, ali nema ovu balkansku čaršijsku dimenziju koja karakterizira Vučića, nema ovaj mračni, istočnjački, agresivni, kolektivistički mentalitet koji karakterizira Putinovu Rusiju, a opet nema ni onu sveopću permisivnost i postkršćanski duh sadašnjeg zapada, nego su to ove zemlje poput, ne znam, višegradske skupine ili, ili e, inicijative tri mora koje odlikuje nešto kao suverenizam. Da, I one čak ne moraju u svemu imati isto mišljenje. Mađarska je znatno sklonija Rusiji nego primjerice Poljska, ali karakterizira ih to da e, uvjetno rečeno same odlučuju o sebi ili nastoje... mislim se da oni nisu isto kao Vučić i Putin samo u jednoj ipak ublaženoj formi na neki način populisti u smislu da podilaze narodu, da igraju uh, neke igre. Djelomično jesu, djelomično da, ali treba imati na umu što konkretno čine. Recimo, uzmimo Orbana s jedne i Vučića s druge strane. Čini mi se da je Orban uh, ono što Vučić želi da drugi misle o njemu. Dakle, Orban doista pliva protiv struje u kontekstu eurokratske, europske unije i doista se tu bori za neke svoje ciljeve i pritom doista u... U kontekstu koji je ipak demokratičniji od srpskoga uspjeva se održati na vlasti i imati neku dozu popularnosti i artikulacije, pa čak i filozofične artikulacije svojih pogleda. A sve to, kažem, bježeći od onih praznoglavih idealizatora koji u nacionalnim vođama drugih država vide nešto čemu bi se Hrvati trebali prikloniti. Naravno, Hrvati se ne bi trebali prikloniti Orbanu, nego možda u svojem kontekstu replicirati nešto nalik onome što je Orban u Mađarskom jer Vučić je zapravo uvelike ucijenjivan kako od strane Rusije, tako i od strane Zapada i on nastoji balansirati između te dvije stolice tako da zapravo jedni i drugi prijete koje kakvim e, zavrtanjima koje kakvih pipa. A Orban uspjeva znatno uspješnije balansirati između svih interesa koji su prisutni, koji se prelamaju preko Mađarske i to je neki model koji bi Hrvatska trebala slijediti. Ponavljam, ne tako da postane Orbanova pokrajina ili kako to neki govore da smo mađaroni ili, ili obnovitelji Hrvatsko-Ugarskog kraljevstva, nego jednostavno da ono što Orban čini s Mađarskom, čak možda i sa suprotnim vrijednostnim predznakom, ne mora to nužno biti taj tip to može bude i u Hrvatskoj. Pa tuđman je na neki način bio preteča Orbana, tuđman je netipičan vođa za Hrvate, opet to kažem da, bez da, to bez, te htio bez prigrljivanja da. svih aspekata njegove vladavine, nego jednostavno po tom općem pristupu da je Hrvatska subjekt, neki faktor, takav kakav jest koji će igrati neku ulogu u sferama svojeg interesa na međunarodnoj sceni. A ne puki objekt u koji su Hrvatsku pretvorili ovi sluganski vođe od Tuđmanove smrti na ovamo, gdje nema nikakvih inicijativa niti e, samosvojnog donošenja odluka, nego uglavnom priklanjanje onome što su nalozi bilo iz Brisela, bilo iz Washingtona. Rekao si da Hrvati ne vole jake vođe, a zapravo, e, pa mislim da bi se to vjerojatno i većina Srba, barem ovih relativno normalnih, shvatila da su dva najveća državnika na ovim prostorima u bivšoj Jugoslaviji, u bivšoj Jugoslaviji i kasnije pri raspadu Jugoslavije bili Tito i Tužbano, oba su etnički Hrvati. Kako to komentiraš? Da pače, oba su tu na par stanica vlakom ili autobusom od, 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 od ovog mjesta gdje snimamo rođeni. Dakle, nisu čak ni ti, što bi se reklo, onako, hardcore Hrvati s kamena, nego su Zagorci. Ovaj. Kako to tumačiš? Pa čisto gledano empirijski, u zadnjih 20 godina Hrvati jednostavno baš i ne biraju jake vođe na izborima, niti se među političkom ponudom pojavljuju figure koje su u stanju ispuniti zahtjeve koji bi se očekivali od jakoga vođe. Po tome prosuđujem da suvremeni Hrvati još uvijek iako možda Uh, površinski vole jake vođe. Zapravo, ali Sanader je bio jaki vođa, ja bih rekao da bio jaki vođa. Mislim, sad naravno iz ovog rekursa, iz protekom vremena gledaš u sudnici onako jadnog, ali on je bio ono pa, neki pandan, tuđman i Tito nije imao rat, nije imao... Ne bio znam... je, ali samo prema unutra, samo u unutarnjoj politici. Na taj način je i Plenković jaki vođa, jer uspjeva potpuno pacificirati oporbu i zavesti gotovo pa jednostranačku stranačku moć HDZ-a u Hrvatskoj. To je uspio Sanader i to je uspio sada Plenković, ali oni su u odnosu na međunarodno okružje nisu jaki vođe jer nemaju svojih inicijativa. Sanader se nije usuđivao oduprijeti se primjerice haškim nalozima za izručenje hrvatskih generala, Plenković se ne usuđuje primjerice oponirati nalogu da ratificira Istanbulsku konvenciju. Sve to govorim samo kao primjer, je vrijednostno je to manje bitno. Bitnije je jednostavno obrazac njihova ponašanja u odnosu na strane sile i ono što one od njega traže. Pa ja se zapravo slažem s to, mislim, definitivno Hrvatska je zemlja koja niti u ratu ovaj, nije izabirala neku krajnju desnicu. Možemo, naravno, u, u Mađarskoj postoji i obik koji je još še, desnije to še, to še. Od, od Fidesa i od Orbana, ali definitivno Orban nije ono klasična neka mainstream desnica kako imamo, ne znam, u CDU i tako dalje. Tako da mislim, slažete se s tom, ali eto. Mali. A nije, da, Orban je zapravo na pozicijama des, desnice od prije nekoliko desetljeća. Prije nego što da. je ova centralna desnica u središnjoj Europi uglavnom degenerirala na položaje ljevice od prije nekoliko desetljeća. Sad bili su mi tu čak i ljudi profesionalni, ljudi koji se bavaju vjerom, profesionalno svećenici i tako dalje, dosta ljudi koji su desni, desni intelektualci, konzervativci, pa uvijek volim na neki način i učit neke stvari, naravno, nisam vjernik, agnostik sam, iako sam kršten, ovaj, službeno jesam kršćanin i Boži djete, ovaj. mislim čak i da nisam, mi predpostavljam bio, ali ono što te želim pitati, Uh, neki dan smo imali javnu molitvu na trgu. Ovaj, uh, uh, ono što meni nije jasno, ok, uh, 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 da, apsolutno podržavam i nemam ništa protiv, uh, ja kao neko ko bi dozvolio apsolutnu slobodu govora, čak i neke ekstremnije ovaj, manifestacije političke, kamo ne molitvu, nemam ništa protiv samog čina, ali me zanima zašto se ljudi mole na trgu. A ja sam bio na masu vjenčanja, svatbi, ove gdje su u crkvi e, mladenka je trudna. Mene sad zanima e, kako ti kao kršćan, kao katolik e, tumačiš, nije li to na neki način nepotrebno ako vi unutar svoje kuće niste uredili stvari? Da, jasno, dobio sam e, puno odgovora, da, ali postoji ispovjed, postoji način, način da se grijeh oprosti i tako dalje. Ali sve da me zanima, kako ti gledaš na, na taj fenomen? Je li uopće potrebno, mislim, na, Nemam ja ništa protiv da ljudi to rade i šta, sva, ljudi su gospodari, sami svoga tela gospodari mogu raditi šta hoće, mogu se moliti svaki dan na trgu, ali ima li to smisla? Pa e, opet ne upuštajući se u vrijednostnu prosudbu tog konkretnog događaja, moglo bi se reći da je u Hrvatskoj a i na zapadu općenito potrebno paradoksalno rekristijanizirati kršćane. Odnosno da kršćani sami dovoljno ozbiljno ili deklarativni kršćani ne pristupaju pologu svoje vjere i onome što bi trebalo biti ili ne bi trebalo biti, te se iz folklorno-tradicionalnih razloga priklanjaju obredima poput vjenčanja u crkvi, kako zbog toga što crkva čini lijepu pozadinu na fotografijama svjenčanja tako da se zadovolje stariji članovi obitelji koji su možda to isto radili po inerciji. Dakle, to je ovako sociološko objašnjenje činjenice da postoje trudne mladenke. Sad, naravno, grijeh je svakodnevna pojava, čak i u životu svetaca je grijeh pojava pa kako ne bi bio i običnih ljudi a crkva je, ima osim što je uvijek volim isticati taj paradoks najminuciozniji je valjda od svih ustanova u povijesti čovječanstva razradila infrastrukturu grijeha pomno razlučila što je grijeh što nije grijeh što u kojem kontekstu jest veći ili manji grijeh koliko je tu bilo voljnog koliko je tu bilo naslijeđenog koliko je tu bilo nesvjesnog u činjenju grijeha i tako dalje i tako dalje do beskonačnih sitnica, u isto vrijeme, iako je toliko opterećena grijehom i netko bi mogao reći da je upravo perverzno koliki su se tomovi knjiga ispisali o svim mogućim načinima poimanja grijeha, s druge strane spremna je primiti svakog grešnika u svoje okrilje koji se iskreno kaje zbog svojih grijeha. Tu možemo navoditi ove banalne primjere Staljina Hitlera. Svi oni mogu postati iz po katoličkoj doktrini spašeni ako se preobrate i pokaju prije smrti. Tako da u tom paradoksu se ostvaruje i mogućnost da netko tko ne živi po kršćanskim načelima bude, bude u kršćanskom smislu spašen. Ali unutar kršćanstva u Hrvatskoj postoji ogromna doza licemjerja, tako da to je samo još jedna demonstracija tog licemjerja. I ta molitva se može tumačiti kao ono što sam rekao, pokušaj rekristianizacije samih kršćana, kao pokušaj da kršćanstvo bude ono što za sebe i tvrdi da jest odnosno da tu ne bude licemjerja e sad opet tu se otvaraju pitanja ne znam predbračnoga seksa ili svih implikacija koje otvaraju e, trudnice koje su mladenke opet bih ovdje ukazao na drugi paradoks kršćanstva a to je da crkva e, kada traži to nešto blizu idealu od ljudi primjerice predbračno uzdržavanje i slično to ne čini iz nekih proizvoljnih razloga kao tako je netko koga smo mi definirali Bogom prosudio, pa iako je to nevjerojatno teško sprovesti u praksi, svi se tome trebaju podvrgnuti i svi to trebaju slijediti i izgorjeti putem, dakle ne, nego se to navodi s jedne strane kao teško dostižan ideal, a s druge strane kao nešto što je e, pragmatično, objektivno najbolje za život ljudi koji su uključeni u tu vrstu odnosa i brakova, što pokazuju i mnoge statistike. O brakovima sad je Wall Street Journal prije par mjeseci objavio nalaze studije po kojoj je za dugovječnost i kakvoću braka korisno ne živjeti zajedno prije vjenčanja primjerice. Dakle, ti neki stari generacijama utvrđivani modeli bilo iz ostanka zajedničkog života, bilo iz ostanka samog spolnog čina prije braka imaju i praktičnu svrhu. Nisu samo u sferi vrhu naravnih ideala, nego imaju praktičnu svrhu kako zajednički život što bolje očuvati i učiniti ga što kvalitetnijim ja se apsolutno slažem s mi Ako sam agnostik nemam ništa protiv vjere dapače mislim da je vjera korisna ljudi ne shvaćaju kad kažeš da mi živimo u kršćanskoj jude u kršćanskoj kako god civilizaciji ljudi misle da je to nekakva ona isprazna fraza ako je nešto znam u povijesti nisam povjesničar stručnjak ali sjećam se kad je počela korona onda su se ljudi pitali pa dobro zašto ti ljudi kinezi jedu ne znam šta zmije štakore kornjače žohare pa, jons... Šišmiš. Toliko za Šišmiš je rekao, pa nisu oni ništa drugačiji od nas, nego je nas, e, Talmud, Biblija i tako dalje. Te neke svete knjige su od nas učinile e, nekakve homo koje ne jedu baš sve što jedu kinezi, njih to nije učinilo, naravno onda imaš neko reći da, ali onda je islam još e, bolji jer ne jedu svinjetinu koja je masna i nezdrava i tako dalje. Ne piju alkohol, da, da, postoje statistike da. po kojima ljudi tamo dulje žive zato što A, nisu... Da, po, po tome su pripadnici veganske religije najnapredniji. <laughs> tako je, da. E, e, pita sam te to zato što e, jako mi je... E, e, Pratim te naravno i u petom daru, povr... ne, ne, neću reći svaki put, ali bacim oko povremeno, ne toliko na samom tele, na televizoru, znam na YouTube pogled i stvarno ste super. Uh, ono što mi je uh, zanimljiva bila ta tvoja teza gdje ti uh, na neki način puno i uh, tih uh, konzervativaca kršana i desničara nastupa mene barem uh, asociraju na ono uh, tvrdokorne partice, ja se još sjećam Jugoslavije, gdje ono m, nemaju na neki način misle ako odstupe od, od nekakve linije, ako ne usudi se izgovoriti ovako nešto što si ti izgovorio, poput uh, da je crkva pomotna, da, da, da treba ga rekristijanizirati kršćane, a ti si na neki način kao što je i dužnost intelektualca, mislim glupa jer je riječ dužnost, ali definitivno bi trebala biti da neko ko je načitan i nešto zna, ljudima objasni kakve stvari stoje barem po njegovom. Pa me zanima, da li, ti si zapravo, ta tvoja teza je jako interesantna, ali imam jedno trik pitanje. Bi li pristao na tu uh, uh, povratak autentičnoj crkvi, čak i u slučaju da bi to značilo značajno osipanje vijenika. Da, da, da govorimo sad da li to pet ili deset puta manje u odnosu na sada, bili i tada zastupao tu tezu. Bih, mislim da je za crkvu bitnija kvaliteta nego kvantiteta. Jel li to ono nas 300 Sparta protiv svih ostalih? Pa ne moram biti, biti protiv, to je više sol zemlje da se poslužim. Dobro, vijenjskom. Sparta je malo Tam, drastičan primjer. To je, ali. Ove, nije, nije ta vrsta boja. Uh, bih, jer bi crkva zadobila ponovno autentičnost koju u međuvremenu izgubila. Ja sam već u više navrata isticao da je konkretno crkva u Hrvatskoj uh, imala to povijesno iskustvo komunizma u kojem se previše ispreplela s Hrvatstvom jer su obje kategorije bile potiskivane u komunističkom razdoblju i nakon što je ono završilo, ta isprepletenost je i dalje ostala. I onda samim time Katoličanstvo gotovo da postaje neformalnom državnom religijom u reći. Kao da je Pravoslavna Hrvatskoj, crkva zapravo. Zbog čega. Katolička crkva u Hrvatskoj je superiorna primjerice Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Ne, ne, apsolutno ne, ne radim smislu paralelu u, u tom smislu da je nacionalna ali crkva. Previše se oslanja na, na nacionalno, a to kažem kao ljubitelj nacionalnog i kao, i kao katolik. I e, to ju je odvelo u smjeru a laganog odumiranja, tako reći, nije dorasla vremenu, ne prepoznaje znakove vremena, ne prepoznaje nove prijetnje, nije ni svjesna duha vremena, nego ono cvjetanje crkve koje je bilo prisutno u komunizmu, to je zapravo pravi društveni kontekst za crkvu, kada je ona izravno ili neizravno izložena progonu i kada se može boriti s time. Danas je izložena također progon je možda jaka riječ, izložena je marginalizaciji ali na znatno perfidnije načine i sama uvelike, teško je govoriti o cijeloj crkvi jer ju čine svi vjernici, ali uvelike još uvijek nije prepoznala tu činjenicu da je neka vrsta soft progona postoji i danas i nije se postavila prema tome onako kako bi trebalo. A pritom je kupljena, konkretno crkva u Hrvatskoj, mnogim društvenim privilegijima zbog kojih se više ne može ni očekivati da će se to tako skoro dogoditi. I opet, kada bi se drastično smanjio broj katolika, kada ne ovo što se sada smanjilo na popisu stanovništva za par postotaka, nego kada bi se drastično smanjio broj katolika, onda bi crkva i katoličanstvo mogli prestati biti monetom za političko-crkvene dilove, jer katoličanstvo više ne bi bila kategorija koju, primjerice, HDZ želi barem deklarativno imati u sebe, Dakle, ne bi bilo iz političke vizure potrebno raditi kompromise s crkvom jer bi ona postala dovoljno beznačajna u smislu brojnosti i tada bi crkva ponovno mogla postati autentična. I suprotstaviti se i tom istom HDZ-u i toj istoj vlasti koja se izvanski, nazdravičarski, prigodničarski poziva na katoličanstvo, a pritom vrijednosti koje promiče, odnosno kopira iz stranih izvora nisu baš lako spojive sa kršćanstvom. A pitam te to iz bilo konkretnog razloga, zato što ja, ja sam 20 godina stariji od tebe, pa se sjećam jako dobro Jugoslavije. Sjećam se osnovne škole, recimo. Ovo, kada je... I odrastao sam u Zagrebačkoj Dubravi, koja nije baš bila neki jedan nacionalan kvar. 90-te se tamo pekao vol i tamo je HDZ triumfirao i tamo je bila najveća fešta. Doduše, naravno, i Dubrava je dosta velika, sad već četvrt zapravo to su dve četvrti, pa i tu ima dosta velikih nekakvih razlika, ali definitivno je kvart disao, može se reći hrvatski. Ja se sjećam, dakle, definitivno sjećam se koliki broj ljudi je išao na crkvi ni tam tada naravno, državnog nije bilo. I ja tu mogu objektivno prosuživati jer nisam, ne prepadam niti jednom uh, taboru, u smislu neću kao ljudi koji su skloni relativizirati uh, cenzuru i teror za vrijeme komunizma govoriti, ma da, moglo se ići u crkvu, pa nije, moglo se ići u crkvu, nije te niko ispendrećio čim si ušao pred oltar, ali definitivno je to bilo nešto što se, na što se nije gledalo pozitivno. Ali ne želim niti, kao možda ti ćeš reći ti neki novo vijek. katolici, govori da, da, svi smo mi od uvijek bili vjernici, svi smo od išli u trku, jer to naprosto nije istina, barem po mojem sjećanju sad, možda će neko neku drugu ovaj, teoriju imati, možda u nekim manjim sredinama, seoski mala, mala da, mjesta su vjerojatno bila drugačija, ali govorim o Zagrebu, koja je ipak i tada i danas dobar dio Hrvatske, hoću reći. Mislim da definitivno jesi na tragu dobrom, jer jako puno ljudi su postali 90. vjernici, prije toga možda su bili neki na pola vjernice, ali nisu cvali djecu na vjeru. danas praktički je to pravilo. A to devalvira vjeru, da, jer kad sami sebe ne doživljavamo ozbiljno, zašto bi drugi to činili? Da, pa to je meni ono ko da sad meni neko kaže daj ti se sad na navidat za hajdu. Mislim, da je, <laughs> mogu se sve to kad kaj Dukov grbi i staviti čal, ali svi bi mi se smijali, ja bi se osjećao kao idiot. <laughs> daj mi reci, imamo sad, već smo malo vukli te evropske paralele, konzervativizma i tak dalje. Opet sad spominjem iste, iste ljudi koji su hvalili Putina, sad hvale Meloni koja je, mislim, postfašistica, što god mi rekli. I ja mogu poštivati činjenicu da neko vidi u njenim politikama i neke pozitivne stvari. To je ok, ne živimo u jednomlju. Ali, e, i sad mene zanima, negdje sam to pročitao, ovo nije moje originalno pitanje. Imamo Meloni, imamo von der Leyen koja je predstavnica tog e, antikršćanskog, antiobiteljskog zapada, progej zapada. Meloni je samohrana majka jednog djeteta vambračno, a von der Leyen ima koliko sedmero djece, uradan brak, a, e, supruga, onako, kao sve kao u nekom on, američkom filmu iz 50-ih. Je li to ono paradoks, mislim, ono, prozivate, proziva neko von der Leyen da ono uništava obitelja, a ona je školski primjer, ono, uzorne majke i, i nekog koji bi nam trebao biti uzor ako smo kršćani i katolici. Pa gled, teoretski je moguće da netko živi nešto što nije u skladu s politikama koje zagovara i promiče i da je jedno od toga dobro, a drugo loše. Teoretski je to moguće. Sad, u današnjem vremenu to je djelomično i nuspojava tog postmodernog eklekticizma gdje se svatko može uzeti iz svega pomalo, otprilike kao ono glazbi o čemu smo ranije govorili, pa je onda moguće da netko zagovara kršćanske vrijednosti, ali ih baš previše i ne živi. To je dokaz mnogo čega, između ostalog da i u Italiji postoje slične tendencije kao i u Hrvatskoj u smislu poimanja katoličanstva, da se ono često instrumentalizira u političke svrhe ili da se preuzima taj identitet po inerciji, ali s druge strane, to je, to je jednostavno... Tako, naći ćemo i u povijesti kršćanstva pape koji su imali djecu i slično. Dakle, nije ništa suštinski novo. Uvijek je malo tko uspjeva biti toliko dosljedan da će savršeno uspjeti živjeti one vrijednosti koje, koje zagovara. Ja Meloni čak ne bih nazvao... Nazvao bih je postfašisticom u onom smislu u kojem prefiks post znači raskid sa time što ide nakon tog prefiksa. Čini mi se da je ona bliža zapravo tom nekom zapadnom anglosaksonskom konzervativizmu u smislu poreznih olakšica i pozivanja na neke zapadnjačke konzervativne intelektualce kao što je Roger Scruton, a manje da je ona apologetkinja Mussolinija koja je bila u tineđerskim godinama, da je to isto dio talijanskog folklora gdje je taj neki fašistoidni duh na toj pučkoj razini ostao znatno življi nego što je to slučaj ne samo u Njemačkoj gdje je gotovo posve nestao, nego to. čak i u Hrvatskoj gdje je jedino ustašoidno o čemu se može govoriti kao konstitutivni element hrvatskog društva je nekakva navijačka subkultura i njezine izvedenice. A teško da ima ičeg ustašoidnog u e, konkretnim politikama ili intelektualnim artikulacijama u suvremenoj Hrvatskoj. Tako da, kod Meloni mislim da je to danak jednostavno tom, tom talijanskom kontekstu a mislim, sad, to, to, je uvijek pitanje lice, jer ja. ja, sam čak skloniji osobno kada bih morao dati glas nekome tko živi moje vrijednosti, ali ih u političkom smislu ne zagovara i nekome tko ih ne živi u potpunosti, a i tko zna zašto ih ne živi u potpunosti, možda tome stremi, ali recimo partner njezin, otac djeteta ne želi, tko će, tko će znati, papa Franjo bi rekao moramo i takvima otvoriti vrata, Sloni sam dati glas nekome takvom tko će zagovarati, ili ja vjerujem da će zagovarati politike s kojima se slažem. Odnosno, političare biram ipak zbog njihovih programa i artikulacija problema, nego osobnik, nego a ne zbog ne. njihovih biografija, da. Iako naravno, biografija tu može biti znakovita imati određenu ulogu. Pa mislim, da. Vrlo konkretno. U ovom slučaju je to na neki način paradoksal. U ovom slučaju da, je, zgodna, se, da, je zgodna paralela, da. da. Um, daj mi reci jel postoji kulturalni marksizam ili je to nekakva ono teorija zavjere e, koji su njegovi temelji ako možeš u kratkoj naravno o tome se moglo pričati cijeli podcast. moglo bi se da, Ove, da. Ove, i daj neke primjere kako nam to mijenja percepciju o, konkretno mijenja društvo živote i tako dalje da pa, ja obično o nastupam apologetski prema tim nekim pojmovima koje širi konzervativizam ili desnica na zapadu, kao što je kulturni marksizam i branim ih, premda ih samih ne bih rabio kada bih analizirao stanje stvari na zapadu, ali oni donekli imaju smisla. Mislim, možemo to nazvati cancel culture. Sad, možemo, da, kulturni marksizam je zgodna kovanica. Ali evo čisto da kažem kao digresiju, ja isto često ispadam branitelj Orbana ili Meloni, zapravo nisam savršeni sljedbenik njihovih politika, niti njihov ljubitelj, obožavatelj ili fan, jednostavno sam u javnosti, kada o njima progovaram, suočen s nečim što mi se čini da je nepravedan tretman njihova konkretnog djelovanja, pa onda ih, sam ih primoran braniti. Kada bi ih netko iz nekakve desne ili konzervativne perspektive previše idealizirao, upozorio bi ga kako iz hrvatske perspektive to nema smisla. Iako bih opet rekao da one navodne teritorijalne pretenzije, bilo mađarske, bilo talijanske na Hrvatsku, nemaju nikakvog konkretnog smisla i da se ništa od toga, čak i kada bi se htjelo, ne može dobiti bez toliko fundamentalnih promjena, prije svega u strukturi stanovništva, da se to ne može zamišljati u idućih stotinu godina, valjda, ako ne i zauvijek. E sad, što se tiče kulturnog marksizma. Kulturni marksizam je nespretna kovanica, ali dobro objašnjava bit stvari. Osvješćivanjem svih zastranjenja komunizma, 1960-ih godina dotadašnji marksisti ili maoisti, tada više i nije bilo toliko staljinista, među pomodnim filozofskim intelektualnim ljevičarima na zapadu. Jean-Paul Sartre, kog ko, ko bi tu... Pa Sartre, stupira. da. Sartre je ova stara garda, on je još bio... Da, da, on marksist, je bio hardcore. Ali, ali on je bio most prema ovim nekim novim intelektualcima poput Foucaulta Foucault, koji su bili očevi te nove ljevice postmarksističke. Dakle, ako se može govoriti za ove ovaj da su bili neomarksisti, ovi su postali postmarksisti u smislu da kulturni marksizam možemo opisati primjenom marksovih načela ne na ekonomiju, nego na kulturu kao takvu, kulturu najšire shvaćenu, kulturu kao način života i kulturu kao stil života. Drugim rječima, da su oni shvatili da ta stvar u ekonomiji funkcionira pa su prešli na neku drugu ili kako to tumačiš? a mislim da je kombinacija toga konkretnog življenog iskustva komunizma na istoku europe sovjetskom savezu i drugdje gdje su postali svjesni i zločina i progona i gulaga i, i svega i činjenice da su e, donekle osluškujući i one tendencije na zapadu ili neku drugu intelektualnu nit koju su poslije inkorporirali u sebe e, freudovsku primjerice koja je u tom seksualiziranom obliku onda inkomponirana u novu ljevicu donekle preokrenuli smjer kretanja odnosno oni su univerzalizirali marksa marks je govorio dakle o buržoaziji i proletarijatu o nepravednoj, o nepravednoj raspodjeli dobara uvjetno rečeno a oni su tu nepravednu raspodjelu dobara umjesto ovog konkretnog materijalnog ekonomskog preusmjerili pone više na seksualno ali ne samo seksualno nego na sve skupine koje su kroz povijest bile manjinske, sve kojima je zapad, kršćanstvo, patrijarhat i bjeloća pigmenta kojima su nešto skrivili i sve koji su bili zatomljivani. Dakle, od uh, bliskosti te nove ljevice, odnosno kulturnog marksizma sa feminizmom, do uh, istospolnih prava, istospolnih gej aktivista i sličnoga, preko antikolonijalističkih i postkolonijalnih teoretičara, do rasne pravde i prava crnaca u Americi i drugdje. Sad, to su sve zasebne teme o kojima bismo mogli razgovarati. Meni se čini da je najobuhvatniji, najdublji i najopasniji od tih krakova, neki zapravo i nisu odveć opasni, onaj seksualni, odnosno seksualna revolucija. Ljevica se 1960. preobrazila u nešto što je tragalo za općom revolucijom u provoditelja seksualne revolucije kroz institucije Zapada, to je onaj Dučkeov dugi marš kroz institucije i uspjela postupno izvojevati niz pobjeda kroz nadolazeća desetljeća. Neke su bile znanstvene prirode ili ih je znanost omogućila, poput kontracepcije, tu su bile ove političke odluke, mogućnost e, lakših razvoda brakova, tu su onda bila prvo prava homoseksualaca, onda je to se transformiralo u homoseksualne brakove. Sada je riječ, naravno tu ne, ne smijemo zaboraviti niti na pobačaj, mogućnost legalizaciju pobačaja diljem zapada. I sada je nova bojišnica transrodnosti, normalizacija transrodnosti na, na zapadu. E sad, dakle, to, je, to oni su zapravo, još samo to treba istaknuti, na neki način izdali Marksa, jer oni zapadaju gotovo u ezoterične teorije, pogotovo kad govore o transrodnosti, odnosu duha i tijela, tijela koje nadgovara duhu i slično, idu u gotovo pa transcendentne sfere, dok je Marks bio materialist i bavio se ekonomijom. Oni su zapravo izdajice Marksa i zapravo su na neki način uzeli Marksov način gledanja na svijeta, ali ga primijenili na neke druge dimenzije tog svijeta i ušli u savez za Marksa. Marks bi bacio prokletstvo iz svog zagrobnog života na taj savez da može. Savez sa, dakle, kapitalizmom, savez sa marksistički rečeno krupnim kapitalom, savez sa korporacijama. I danas imamo tu situaciju da nova ljevica, da ju najviše reklamiraju velike svjetske kompanije, korporacije, na sve moguće načine, one su glavni marketing. Da, da si, zapravo ja si rekao jednu dobru rečenicu, kako razvim, Srbi i Rusi žele jake lidere i tako dalje. Bili se malo pojednostavljeno moglo reći da i narod želi seksualnu revoluciju, seksualnu slobodu, jer to je nešto što zapravo većina ljudi tome teži. Malo prije priča, smo pričali o trudnicama pred uh, svećenicima koje oni vjenčaju. Mislim da uh, slažem se u, u dobrom dijelu tog izlaganja, ali ipak da nije to isto što, što rade i mnogi populisti. Mislim, može li se uopće obraniti to, od toga? Ne? Svi to... mi želimo slobodu, ono, slobodu izbora kad je u pitanju hrana, ne bih htio svaki dan jesti istu konzervu, tako isto, ne znam, u, u seksu pretpostavljam da većina ljudi teži, ovo, ne znam, izmjeni partnera, promjeni nekakvim eksperimentima teži, teži, ali pitanje je teže li onome čemu bi trebali težiti zbog vlastite dobrobiti. Sad tu ulazi etika u cijelu igru i naravno spolni moral i, i glavno neslaganje između primjerice kršćanskog pogleda na svijet i ono koji danas dominira na zapadu. Kako se ti osjećaš kao bijeli muškarac na poziciji moći? <gledan> jesi ti, jeste ti osjećaš ponekad, ono, jesi misliš, jeste mi, jesam ja sam kriv za, ne znam, to što su ljudi u Africi siromašni, zato što ne znam. Neko, neki muškarac prebije ženu. kako gledaš na te stvari? Dakle, pa, bijeli muškarci na poziciji moći, ili čak ona kratica VASP u Americi, dakle oni anglikanci, protestanti, bijeli na poziciji moći, su najmoćnija društvena skupina u povijesti čovječanstva. I sve dobro što proizlazi iz zapada, najviše se može zahvaliti njima, i sve loše što proizlazi iz zapada, može se uglavnom pripisati njima. I sad, kako gledamo na zapad, kako gledamo na zapadnu civilizaciju, kako oni koji kao izvor sveg zla vide te famozne, mitske, bijele muškarce, heteroseksualne bijele muškarce na poziciji moći, tumače činjenicu da je jedino u okrilju civilizacije koju su stvorili ti bijeli muškarci na poziciji moći moguće razviti kritiku istih tih bijelih muškaraca na poziciji moći. Tu se zaplećemo u niz paradoksa. Naravno da je riječ o e, banalnoj, ispraznoj logici današnjih e, pomodnih politika na zapadu. Međutim, te politike, koliko god isprazne bile, mogu napraviti konkretnu štetu. Jer se na temelju e, te, tog autoflagelanstva i pro, pro, viđenja izvora svega onog najgoreg u povijesti u nama, a ne u drugima iznutra razara civilizacija koju su, koju je, koju su stvorili da sad da ne nabrajam kršćanstvo rimsko pravo grčka filozofija i tako dalje dakle riječ je o vrlo e, kvarnom terminu koji unatoč svoje ispraznosti može omađijati neke mlade umove na koje je lako ostaviti impresije i dovesti do konkretnih šteta jer riječ je o jednoj od tih udarnih sintagmi cijele te cijelog tog novog sustava vrijednosti koji je još uvijek u oblikovanju, kojemu se ne može nadijenuti jedno ime. To je ono kad si govorio, možemo ga nazvati kultura otkazivanja, možemo ga nazvati kulturni marksizam. Jako je teško naći jedno obuhvatno ime jer ima mnoštvo rukavaca. Ali vidimo tko im je glavna meta. Glavna meta su im zapadna civilizacija, patrijarhat, bijeloća pigmenta i kršćanstvo. I već prema tome vidimo u kojem smjeru bi mogla ići neka njihova zamišljena budućnost. Ja ih nazivam, ili sam ih sad nedavno u petom danu nazvao e, permisivnom, progresivnom, hiperliberalnom, postkršćanskom etikom, nadahnutom e, ljevicom. I čini mi se da je riječ o ideologiji koja ima pretenzija postati totalitarnom, koja to nije, ne zadovoljava neke od temeljnih elemenata totalitarnosti. Prema Hani Arent primjerice totalitarnost je fenomen kada cijelo društvo gotovo diše kao jedan i preobražava se u organe jednoga organizma a mi imamo dubinske podjele na zapadu imamo to smo vidjeli i na slučaju predsjedničkih izbora u americi ili bilo čega dakle oko svega se snažno polariziramo i to može razoriti društvo ali bolje i to nego totalitarno jednoumlje a upravo po toj udarnoj silnici ovoga što si spomenuo kulture otkazivanja vidi se u kojem smjeru bi tako nešto moglo ići kao što ja neću reći iz kršćanske vizure nego iz opće ljudske jer mislim da konkretno govoreći o pobačaju to nije vjersko, vjerska tema ali paradoksalno vjerska ustanova kao crkva najjasnije vidi što je bit tog čina da se upravo u neodgovornom pristupu e, dopuštanja i uopće legalizacije pobačaja koji su iza sebe ostavili desetaka, desetke milijuna djece ubijene dakle, u majčinoj utrobi, vidi koliko jedna takva ideologija kao što je seksualna revolucija, iako prividno nije krvava, zapravo može biti jednako krvava kao i oni totalitarizmi iz 20. stoljeća. Teške riječi, ali <laughs> ok <laughs> Ovo, daj, daj, mi neci, da, da, mislim, spomenuo si, ne znam, multinacionalne kompanije, korporacije, ali nisi spomenuo državu ipak sve te stvari nisu, ne bi bile moguće bez države. Jesi indirektno spomenuo državu, ne znam, primjerice, liberalizacija razvoda, to može učiniti jedino država. A zanima me zašto hrvatski konzervativci, možeš naravno razmišljati šire od hrvatskih, a, bježe od klasičnog liberalizma ili libertarijanstva, iako imaju to iskustvo totalitarne države i zapravo svjesni su većina njih, barem, jer su svjesni koliko zapravo država može biti na neki način pokvarena, raditi protiv svog naroda, imali smo ovdje rat koji se vodio zapravo s oružjem koji su financirali hrvati slovenci bošnjaci albanci a korišteno je protiv njih zapravo smatraš li ti da posebno na balkanu mislim naravno trebamo uvijek govoriti u kontekstu prostora u kojem živimo a, država, jaka država neupitno ne uvijek odluta u nekakvu farsu i lakrdiju Uh, ovaj, ili misliš da ipak postoji razlozi zašto se ne ide u tom smjeru? Mislim, klasični liberalizam je zapravo isto kao konzervativizam ideologija koja je nastala na nekakvim kršćanskim temeljima u doba kada nije... Pa je, i usprezi s nacionalizmom, i, i Jasno, poslije ćemo se vratiti s malo, malo Starčevića i tako dalje, malo miješamo. Zašto misliš, za, da li ti ipak naginješ tom nekakvom klasičnom liberalizmu? ili svi više klasični konzervativac. Naravno, oni su isprepleteni toliko da je to nekad tečko i odvojiti. Pa na nekim najpovršnijim razinama naginjem, u smislu da mi se čini korisnim u Hrvatskoj primjerice smanjiti javni sektor, privatizirati u velike državne tvrtke, smanjiti poreze i slično. Dakle, neke konkretni potezi koji su ekonomski liberalni mislim da bi uspjeli revitalizirati donekle hrvatsku ekonomiju i poboljšati kvalitetu života ono što mi je problematičnije ali isto dono, kao što kažeš ambivalentno jest cijela ideologija liberalizma i njezino preuzimanje i tu, tu mi je jasan odmak koji imaju hrvatski intelektualci od nje e sad moj odnos prema liberalizmu je Slojevit. Ja bih opet kroz jedan paradoks rekao da je istodobno riječ i o najbožanskijoj i o najđavolskijoj ideologiji u isto vrijeme. Najbožanskijoj zato što je, iz kršćanske vizure, Božje svojstvo davanje slobode izbora svojim stvorenjima. Dakle, svatko od nas može se slobodno opredijeliti za dobro ili zlo. Bog nije tiranin, nego je Bog zapravo prvi liberal koji nam je dopustio da se opredjelimo za ovo ili ono. Dakle, dao nam je slobodu i dao nam je odgovornost. Najdžavolski je zato što u isto vrijeme je onaj vrhunaravni egomaniakalni sebični pokušaj nametanja svojih vrijednosti kao jačih od svih ostalih. Je li ono moguće autoriteta je zapravo svojstvo Lucifera kao palog pobunjenog anđela. Dakle, on se pobunio, on je isto bio na neki način liberal jer je svoje vrijednosti vidio vrijednijima od onoga što je postavljeno kao objektivnim vrijednostima u tom božanskom prakozmosu. <laughs> Ali sad da se maknem iz metafizičkih sfera. Um, država ima svoju svrhu država ima svoju funkciju država može čini mi se zaštititi vlastita, vlastite prije svega građane nametanjem nekih, nekih otegotnih okolnosti za ono globalno čisto tržište nisam, nisam sljedbenik barem ne, ne kritički sljedbenik ideje o posve slobodnom protoku roba kapitala i tako dalje mislim da bi se trebalo favorizirati ono domaće ne na način da se seljacima daju doprinosi koji se spiskaju ili tako nešto nego da se pokuša unutar hrvatskom kontekstu stvoriti nešto nalik što slobodnijem tržištu gdje će vrlina i kakvoća prevladati ali istodobno da ne bude konkurencije koja ju može iskorištavajući radnu snagu iz zemalja trećega svijeta uvijek pobijediti u svakim okolnostima i da oni koji imaju nepošteno stečenu prednost od prije od dakle razdoblja prije nego što je Hrvatska ušla u banalno rečeno, kapitalizam su već izgradili e, svoja monopolistička carstva koja sad mogu zloupotrebljavati na štetu krhkoga hr i hr hrvatskoga slobodnog tržišta. Onda, opet, što se tiče samog liberalizma kao ideologije, on je dobar što ljudima omogućava zadovoljavanje njihovih potreba. I u povijesnom kontekstu nijedan drugi kontekst, društveno-politički, nije omogućio toliko bogatstva, toliko širok izbor mogućnosti i toliko zadovoljstva konzumenata, barem u smislu onoga što je neophodno potrebno za život. S druge strane, čini mi se da je previše materialistički u svojoj biti, barem za moj ukus, odnosno da ako je marksizam jedan tip materializma, ovo je drugi tip materializma, a da mat materializam ne bi trebao biti na pijedestalu vrijednosnom ni, ni u kojem sustavu, sustavu vrijednosti i da ima tu negativnu stranu što e, zadovoljava potrebe čak i onih čije potrebe zapravo iz objektivnih razloga ne bi trebale biti zadovoljene dakle čak omogućava e, tendencije koje idu u smjeru društvene autodestrukcije e, sad mogu napomenuti govoriti... pa evo recimo e, ako ćemo govoriti o transrodnosti koji sam se ranije dotaknuo. To sam spominjao i u petom i danu, pa se utoliko ponavljam. Ovaj američki podcaster Matt Walsh je otkrio kako klinika Vanderbilt američka provodi operativne zahvate koji uključuju uklanjanje spolnih vanskih obilježja, dakle uklanjanje grudi, penisa, vagina, mladim maloljetnicima, koji, dakle maloljetnim muškarcima i ženama, koji imaju rodnu disforiju, odnosno dijagnosticirana im je, to je sad drugo pitanje, u kojoj mjeri to konstrukt i u kojoj mjeri im je to nametnuto kroz društveno pranje, kroz popkulturalno pranje mozga i e, dakle otkrio je kako su, to, kako su provodili takve zahvate, a kako im je pritom glavni motiv, kako su otkrili u svojim internim dogovorima, internim skupovima i sastancima, bio što je to iznimno profitabilno. I dakle tu se iz potrebe za nečim profitabilnim djelovanjem i zgrtanjem moći bogatstva stvara mreža lobističkih zapravo entiteta koji kroz društvo nastoje normalizirati nešto što po mom sudu nije normalno. To vidimo u statističkom porastu mladih osoba koje se deklariraju transrodnima. Mislim da neka istraživanja u Velikoj Britaniji su, Britaniji su pokazala da je taj porast više tisuća postotaka u samo zadnjih nekoliko godina. Dakle, oni u isto vrijeme proizvode nešto što im treba, ali što je društveno destruktivno kako bi mogli namiriti svoje nezasitne potrebe i time razaraju društveno tkivo. Nešto slično mi se čak čini i za, to sam se isto pozvao u petom danu, ali najlakše je ponavljati se, sa distribucijom cijepiva koja je isto išla u smjeru da se cijepe dakle, što veći broj ljudi. Sada je prošloga tjedna u Europskom parlamentu Izašao podatak da Pfizer kada je plasirao svoje cjepivo nije znao zaustavljali ono prijenos virusa, a glavni argument za sve opće cijepljenje bio je zaustavljanje prijenosa virusa i u Hrvatskoj i drugdje. Dakle, iz nečije potrebe da se što više cjepiva iskoristi i proda, stvorena je veća panika nego što je možda objektivno trebala biti stvorena zbog korona virusa i stvoreni su argumenti koji nisu odgovarali stvarnosti, a to je da cijepljenost onemogućava širenje virusa. Zbog toga su cijepljeni neki kojima cijepivo objektivno nije trebalo jer su dovoljno mladi, dovoljno zdravi i tako dalje. To vidim dakle kao neke konkretne manifestacije I'm negativnih make, aspekata liberalizma. Uh, ono što sam primijetio, vraćamo se, ono prva pitanja, kod te mlađe generacije možda nedostatak svijesti o totalitarizmu kao opasnosti, i, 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 zapravo možda i nekakva strah ili kompleks, ne znam, ljudi se boje, često mi na zidu na Facebooku neko napiše, inače se sa tom, svemu slažem, ali s u ovom se ne slažem. Mislim, kao da je to nešto loše, zašto bi se ti i ja u svemu slagali, zapravo je to vrlo nelogično, svi imamo različite odgoje, različite poglede, rađ... genetski smo različiti. Tako je, slažem se. Nema apsolutnog razloga da se u svemu sa ikim na svijetu slažeš od ne znam 7,5-8 milijardi ljudi. Sada ću, sad ću opet iskoristiti frazu koju sam vjerojatno naučio o komunizmu, je li zadatak intelektualca da se zapravo promiče pluralizam zapravo da govori ljudima, ljudi pa normalno da se ne slažem u svemu. Apsolutno je nenormalno da ne znam, vlada jedan vođa, jedna partija, jedna ideologija i da svi mislimo isto, to je potpuno neprirodno. Da. Koliko vidiš to kao neku opasnost, bojiš li se toga i vidiš li, kao što sam ja možda subjektivno primijetio kod mlađe generacije, da zapravo nemaju toliko svijest o tome koliko je to opasno? Da, vidim i čini mi se da su vrlo skloni jednoumnom promišljanju stvarnosti mladi ljudi i da su vrlo čoporativni. I, a da je djelomično tu operativnost uvjetuje i to što nisu toliko u konkretnoj stvarnoj stvarnosti sa stvarnim ljudima materijalnim i vidljivima s kojima se u razgovoru mogu u mnogo čemu ne slagati ali svatko tko dakle, je ljudsko biće zna da je u neposrednoj komunikaciji uvijek moguće nadići sve razlike i da se mi možemo biti simpatični i cijeniti se i voljeti se iako i ne mislimo o svemu isto a u toj atomizaciji uvjetovanoj između ostalog tehnologizacijom i digitalizacijom naših života mladi razvijaju čoporativnu svijest i strah im je biti izopćenicima i zbog toga između ostalog zbog toga drugi dio razloga je i taj što su te zapadnjačke te progresivne ideologije same po sebi vrlo jednoumne a mladima privlačne pa se i u to žele uklopiti stvaraju mlade koji se boje iznijeti svoje mišljenje kada se ono razlikuje od mišljenja većine, da. A što se zadatka intelektualca tiče, ja ga vidim kao dvostruk, dvostruki zadatak. Kao kinder jaje ga vidim. E, površinski on je stvoriti uvjete za slobodu misli, dakle za neki pluralizam, a unutar toga nitko ne može biti savršen objektivan, svatko zagovara neke vrijednosti, kao što smo već rekli, a unutar toga zagovarati neke vlastite vrijednosti. Dakle... E... Na neki način, educirati svojim nekim pogledima ljude pa ja bih Njima tako, razumljivim jezikom. Pa ja, ja, bih takvim, takvim mladcima rekao, kao prvo, ne morate svi o svemu misliti isto, i predstavio bih im prednosti pluralnosti, a onda bih rekao, a moje mišljenje o svemu je to, to, to i to. Dakle, ovaj španjolski, jedan prošlostoljetni filozof Ortega i Gasset, je govorio da je uloga intelektualca biti savršeno objektivnim promatračem stvarnosti koji se nikad neće ni na koji način upletati u tu stvarnost i samo je raštlanjivati što je bolje moguće. Hegel je s druge strane mislio da nije moguće analizirati političko-društveno stanje društva koje je još u kretanju, koje je život kivo, nego tek kad je ona na svom zalazu, tek kad je praktički pred raspadom, onda možemo shvatiti kako je ono zapravo i kako je ono bilo. I on je e zapravo bio jedan su... od Marksovih uzora. Da, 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 Što to se točno. proteže do danas. Je, pa on je, da, on je tu ideju, uvjetno rečeno, kraja povijesti prenio Marksu i to je rezultiralo tom njegovom materialističkom eschatologijom i vizijom utopije, zapravo raja na zemlji, besklasnog društva i svega. Ali hoću reći, ja sam uvijek nastojao, i čak sam se šalio kako bih to tiskao na posjetnice, da ih imam djelovati u javnosti kao netko tko analizira i agitira. Dakle, ist, analiziram stanje stvari, ali nastojim agitirati za neke svoje vrijednosti. Dakle, analitika i agitacija. Spomenuo si Starčevića bez da si ga spomenuo, naime rekao si da e, vidiš tu zapravo jedan konflikt zapravo između Hrvatstva kao nacionalne ideologije određenja i kršćanstva katolicizma. E, e, kako komentiraš, vjerojatno jesi desno nacionalno orijentiran kao Hrvata, ujedno si i kršćanin, i konzervativac, kako vidiš Antu Starčevića kao oca domovine koji je ujedno bio i antiklerikalac, može se reći, i liberal, Prvo ovo za konflikt. Konflikt može i ne mora postojati. Znači mogu se plodonosno nadopunjavati hrvatstvo i katoličanstvo, odnosno nacionalni osjećaj i e, konfesionalnost, dakle vjersko uvjerenje, ali mogu i destruktivno djelovati jedno na, jedno na drugo. Mogu na nacionalni osjećaj može podčiniti onaj vjerski, instrumentalizirati ga u vlastite svrhe. To je vidljivo recimo u srpskom pravoslavlju, pa vidljivo, vidljivo i u ruskom pravoslavlju. I, I to je to je jedna vrlo je, je li negativna. Je to problem funkcija. nacije pravo ili je li problem da su njihove pravoslavne crkve infiltrirane od raznih tajnih službi. Pa to, <laughs> problem je slojevit, jer ne bi mogle biti infiltrirane barem ne u toj mjeri i taj crkve ne bi mogle biti takve da nisu autokefalne nacionalne crkve, dakle da imaju U katolicizmu je to malo teže jer imaš centralu u Vatikanu koja to ne je, To je, je univerzalna crkva i moguća su i tu razna zastranjenja, ali rijeđe takvoga, takvoga tipa i ovaj što se tiče starčevića uh, on je bio antiklerikalac u smislu da nije bio antikršćanski antiklerikalac nego je bio kršćanski antiklerikalac ta pozicija je razumljiva jer je u njegovo vrijeme uh, crkva konkretno politički djelovala što nije bilo u skladu sa njegovim političkim pogledom ali to crkveno djelovanje u starčevićevo doba a koje se primjerice očitovalo i u liku njegovog suparnika štrosmajera je bilo nije bila nužnost koja proizlazi iz katoličanstva, nego dakle e, obveza vjernika nije slijediti e, vanjsku politiku Vatikana, tako reći, nego slijediti dogme kršćanstva, a u politici se možemo ovdje slagati ili ne slagati. Tako da iz toga proizlazi njegov antiklerikalizam i ja bih ga tu i supotpisao u smislu da doista može biti štetno kada crkva e, sukreira državne politike. Za to mnogi ljevičari danas optužuju crkvu u Hrvatskoj. Ja bih rekao da ona čak nije ni dovoljno utjecajna za to. Ona više ima privid utjecaja nego što je zapravo utjecajna. Namirena je nekim svojim, neke njezine potrebe su namirene, ali pravog utjecaja nema. A to vidimo i empiriski. Dakle, kad god se crkva o nečemu izjasni u javnosti, kada se izjašnjavala, da opet uzmem kao simbol, Istanbulsku konvenciju, ne bi završilo po njenom. Dakle, očito onda nema takav utjecaj kakav joj se pripisuje. Znači, Starčevićeva antiklerikalna dimenzija nije nekompatibilna sa, sa, kršćanstvom. S druge strane, njegova liberalna dimenzija je bila nužan predovjet da on uopće postane ocem domovine, metaforički rečeno, dakle da postane nacionalističkim političkim djelatnikom i nacionalističkim misliocem, no, paradoksalno danas je za njega bitnije to što je on bio nacionalni vođa i bitnije što je zagovarao nacionalizam ili suvremenim rječnikom suverenizam, nego to što iza toga stoji neka liberalna potka ili komponenta. Ona je u među vremenu a i suvremeni liberalizam se toliko promijenio da zapravo sa tim vrijednostima kada bismo Starčevića vreme plovom prebacili u 2022. godinu više ga se ne bi moglo zvati liberalom, osim u onom najširem smislu koji danas njeguju neki ovako klasični liberali koje cijenimo Hrvatskoj, koji su otvoreni drugom mišljenju ili primjerice slobodi svjesnog pristupanja naciji i tako dalje. I to je jedna velika Starčevićeva prednost što nije sektaški zatvoreno nastupao u političkom životu, nego je hrvatski identitet otvarao pripadnicima svih religija, dakle... Pravaška stranka Bio, američki, okupljala američki ovako nacionalista, ovaj, rečeno. Okupljala je, dakle, da, i, i pravoslavne, i muslimane, i katolike, tako da... I židove. To je i židove, točno tako, poput Josipa Franka. Masovno. Ovaj, pa ne, htio sam na dopuniti kad si govorio o kulturalnom marksizmu, o kulturnom maksizmu, ovaj, da je zapravo to na neki način i totalitarni pogled uopćavanja greha otaca koje su nacisti provodili nad židovima. Zašto bi ti bio kriv što je neki tvoj predak Tamanda i bio, ne znam, robovlasnik ili ne znam što, ovaj, ti nisi kriv za njegove grijehe. Tako da, to je taj, a, pitanje je da li su fašizam i komunizam, marksizam slash nacizam, a, antipodi konzervativizmu, klasičnom liberalizmu i tim ideologijama nastalima prije njih, i smatraš li da ovaj um, um, hrvatski konzervativci, pa i desnica, pa i konzervativci prečesto upadaju u tu zamku filo ustaštva iako se već na neki način odredio da ustaštvo u Hrvatskoj ne postoji i ne znam, mnogi se ne bi složili s ovom. Kako ti gledaš na to? Da li je to zapravo zamka ili za, bili zapravo trebali raskrinkati te totalitarne sustave u kojima se na kraju krajeva Hrvati i u jednom i u drugom dosta stradali kao nacija. Da. I ono, se za svijek točno. i vjekove od toga. I... A, a moram iz domoljubne perspektive reći ne samo da su stradali, nego su Hrvati u oba ta sustava i dali svoj obol u krvničkom smislu. Dakle, nisu Hrvati samo bezgrašne ovčice koje Absolut. su stradavale pod svim režimima. Pa na neki su... način to je jedan utek koji svi nosimo, jer neko je to učinio u ime hrvatske nacije. Konkretno broz nije u ime Hrvatske, ali može se isto tako reći da je to bila nacija gdje su Hrvati bili integralni dio. Da, i mislim, ali to treba osvijestiti među hrvatskom desnicom koja često kroz neko žrtvoslovlje pristupa Blajburgu, križnim putevima i komunističkim žrtvama, a treba imati, treba uzeti u obzir da znatan broj tih krvnika Hrvata su i sami bili Hrvati, dakle, to, u tom smislu bio i bratoubilački rat ili bratoubilačko porače. Sad smo otvorili puno, puno ovaj tema. E, mislim da u Hrvatskoj nije plodonosno pozivati se ni na koji sustav vrijednosti ili neku političku artikulaciju iz prošlosti, da se, da se ne može e, rekonstruirati ni na koji funkcionalan način nešto što je postojalo u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Ja uopće ne znam kako bi se danas moglo manifestirati neko autentično ustaštvo u Hrvatskoj. Jednostavno je ono nestalo sa svojim vremenom, sa svojom epohom. Danas su potpuno drugi Aleksandar Vulin se s tobom ne slaže, niti Vučić. Dobro, naravno, to je kolokvijalno pozivanje na ustaštvo kao na bauka. To će trajati za uvijek, vjerojatno, do sudnjeg dana u, u, u Srbiji. E, htio sam reći da što se e, nisu tiče... Srbi, pardon, nisu li Srbi zapravo srpski nacionalisti desničari, iako vjerojatno je veći dio njih je, su fake e, nacionalisti i desničari, najobičniji oportunisti, prvi taj Vulin. Ali nisu li oni zapravo dobar putokaz kamo ne treba ići? Ako te neko non stop gura u ladicu u staštva. to znači da to njemu politički odgovara, a ti ako svoje ulaziš u tu ladicu, on si naivac politički. Pa dobro, ali u isto vrijeme ako bježimo od toga u potpuni antisuverenizam, recimo da bismo se oprali od toga, onda ni to nije dobro potreba, jednostavno... Ne, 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 jednostavno... ne, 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 ili blago zadro, on ti ne može ne, puno prigovoriti antigotovine oslobođenu u Hagu, blago zadro je, a, evo, neki dan je bio, ovaj, bila godišnica njegove smrti, Uh, ovaj uh, ako mu kažeš Maks Luburić ili ne pojma Ante Pavelić onda ima itekako argumenata protiv tebe. Da, ali po današnjoj srpskoj mainstream medijskoj a donekle i političkoj retorici kad kažeš Plenković on ti kaže ustaš. Apsolutno, pa, da, da. Tako da očito ta, ta, tu nema prostora za previše dijaloga, nego treba neopterećeno jezditi vodama međunarodnih odnosa, uopće se neopterećivati time, ali ne dati se zastrašiti tim pozivanjem na kartu drugog svjetskog rata što je Srbija vrlo umješno radila u diplomaciji, kako u komunističko-jugoslavenskom ruhu, tako i u srpskome. Dakle, vječne difamacije Hrvata zbog nezavisne države Hrvatske. I to sam zapravo htio reći kad govorimo o ustaštvu, o, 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 o nezavisnoj državi Hrvatskoj i čak o drugim fenomenima i državnim uobličenjima iz 20. stoljeća. Dakle, i o kraljevini Jugoslaviji, i o komunističkoj Jugoslaviji, i o nezavisnoj državi Hrvatskoj. Danas ih ne treba rekonstruirati ništa što je tada postojalo, ali treba detabuizirati sve navedene tvorevine. Jer naš današnji pogled je prekriven hrpom manipulacija o svakoj navedenoj državnoj tvorevini i to se vidi kroz politike i kroz politike komemoriranja događaja iz prošlosti i kroz povijesne udžbenike i kroz historiografiju službenu ili poluslužbenu državnu, dakle kroz, kroz što šta. To, to su razdoblja koja treba jednostavno detabuizirati i treba ih staviti u pravi kontekst, ne upadajući u zamku glorifikacije nečega. Dakle, ako je komunizam ispleo bezbrojne laži o nezavisnoj državi Hrvatskoj i uvećao broj njezinih žrtava, ne treba bježati u posvemašnju idealizaciju nezavisne države Hrvatske, nego pokušati realno dosegnuti e, istinu o, o, tom, o tom razdoblju i nije čak ni dilema samo ustaše ili partizani ili ustaše ili ništa jer je postojalo mnogo ljudi koji su primjerice u tom kontekstu bili pobornici postojanja Hrvatske države, ali ih se ne može povezati niti s Ustašama, niti sa tim režimom. To je čak donekle i Stepinčevska pozicija, dakle, koji je bio... Pa, mislim, Maček je Ustaškog bio režima. jedini, što god neko mislio o Mačeku, ali on je bio jedini legitimni predsjednik Hrvata jedan u, u političkom smislu, da, da. upravo Definitivno tako. Definitivno, ni Ustaša, ni Partizana nisu bili ti, a danas zapravo, ne danas. Sad više ne toliko, hvala Bogu, ali puno samo puta sam doživio da moraš biti ili jedno ili drugo. Kaže, pa dobro, zašto ja ne bi recimo rekao da mi je mač Kula, ne Tito ili Pavelić, pa te smatraju ono kao da izbjegavaš odgovor kao da je sad sudnji dan, pa se moraš odrediti, što je to, zapravo absurdno. To su, to su lažne alternative, da. Kao što u ostalom 1941. da se u Hrvatskoj ispituje javno mnijenje, ogromna većina naroda bila bi za postojanje Hrvatske države, a na nekim da su se tada odigrali parlamentarnim izborima ustaše ne bi osvojili vlast nego bi to vjerojatno bio haeses dakle, to, to, su, to su ti povijesni paradoksi a što se tiče ovog drugog što si natuknuo pitanje je li, jesu li konzervativizam i liberalizam oprečni nacionalsocijalizmu fašizmu i komunizmu konzervativizam u velikoj mjeri jest jer ono što je karakteriziralo i komunizam, pogotovo u Lenjinovo doba, prije Stalinove retradicionalizacije, i nacionalsocijalizam i fašizam, e, su zapravo progresivne ideologije. Danas nam se to čini smiješno, jer danas smo u kontekstu 21. stoljeća tehnološkog napretka, interneta i svega. Međutim, oni su se temeljili na toj utopističkoj viziji ovo raja. I fašizam, i komunizam, i nacionalsocijalizam. Hitler je govorio o tisućugodišnjem rajhu, Filippo Tommaso Marinetti, primjerice jedan od književničkih ideologa fašizma koji je zapravo bio rubno poremećena figura, je također idealizirao tehnološki napredak, budućnost, sutrašnicu, a u Lenjinovo doba u Sovjetskom savezu su uh, uspostavljeni neki presedani koji su se onda kasnije razvili u, u kontekstu liberalne demokracije, opet kao progresivne politike, od pobačaja pa do nekakvih ne na razini općih pravila, nego konkretnih samo izdvojenih slučajeva, legalizacije nečega nalik isto brakovima i, i, slično. Sve to je postojalo već u ranom Sovjetskom savezu prije, prije, stotinu godina. Tako dakle, da to je jedna... Neupitno ne je da je u komunističkom manifestu piše da bi zapravo obitelj trebalo razoriti, da bi država trebala da, da. djecu. To, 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 su, neke, da, da, A opet to možemo pratiti još iz Platonove države i tako. To su, znači, to, to je jedna, čini mi se, prešučena, a bitna razlika između konzervativizma i tih fašizama, komunizama, što su oni bili, to se danas Danas će se često reći da je fašizam konzervativna bio ideologija. Nije, to su se bile progresivne ideologije, konzervativizam je nešto tome nasuprot. A s druge strane, ja sam kritičan i prema liberalnoj demokraciji jer ona je na svoj način uspjela neke stvari poput ovih koje sam naveo uvesti koje su isprva bile prisutne primjerice u, u Leninovu komunizmu. Tako da imam odmak i prema toj trećoj silnici, premda je ona bila očito najhumanija od navedenih pogotovo u to ranije doba kada je s njima bila u izravnom sukobu, jer je onda još bio jači kršćanski moral u tim zapadnim liberalnim zemljama. I to je recimo još jedna moja kritika liberalizma, sad sam oprosti došao sa tebi u podcast pa sam dobio neko posebno nadahnuće za kritiziranje liberalizma, ali još jedna stvar kod liberalizma. Čini mi se da on može postojati kao vrlo funkcionalno društvo jedno vrijeme, jedan ociječak povijesti. Međutim, da on sam počinje tim inzistiranjem na individualizmu sebe razgrađivati i samim time rušiti temelje na kojima je nastao i da kada nestanu neki zajednički etički temelji u jednom društvu i počnu se razvijati nekakva paralelna društva, da dolazi do rasapa te zajednice, čak bi se moglo reći i te civilizacije, a da je to pospješio zapravo sam, sam liberalizam. Dakle, on može funkcionirati kada bi ljudi bili dorasli u njemu živjeti. A ja, ja mislim da nisu, kao mislim, da je jednako podjednak, nećemo reći podjednak, ali utopizam isto kao komunizam i... E, pa da, izvede? da, mislim, mislim da jest. Fukujamina vizija Aha. je zapravo, isto ide u smjeru eschatološkog utopizma, kao i Marksova ili, dobro, sad Hitlerova vizija je Ovako, na, na, odmah na prvu čudovišna, a ove ostale su malo perfidne. Da bi, mi, liberali bi ti liberali biti rekli da definitivno isto tako post... U, u, dobro, konzervativizam zapravo u tom zapadničkom smislu, u ekonomskom smislu je isti liberalizm. Ono, da, u, u, u zapadnom smislu, da. Konzervativni su ekonomski liberali. Ali zapravo isto tako zajednički nazivnik svim tim utopističkim ideologijama je zapravo jedna totalno ekonomsko ludilo. Autarkija, e, utopija i neke... E, neki pogledi na svijet koji su zapravo isto vrlo nerealni i zapravo Komunistička historiografija je uh, zatomila tu Hitlerovu uh, uh, ekonomsku ideju, uh, naravno govori se o Lebensraumu i na toj nekoj površnoj razini se puno o tome govorilo, ali se dosta zatomila ta činjenica da on zapravo misli da kapitalizmu dolazi kraj i da sad uh, treći rek treba zauzeti što više poljoprivrednog plodnog zemljišta i neke na resurse poput nafte i da će jedno tako Njemačka preživjeti. Dakle, uvelike je tu bila ekonomija, isto kao kod marksizma, u, u neko ovoj, ovoj, nekako zaleđu svega toga, iako se o tome danas jako malo govori. Postoje neki ljudi koji sad tek uh, pišu knjige o tome. E, idemo kre i imamo još dva pitanja. A, ovaj... Može, ali samo bi ja jedno pitanje postavio Aha, tebi. E, zapravo s, s ovim Hitlerovim si me podsjetio na Marksa. On je u stvari želio i mislio da će se njegova verzija komunističkog raja postići kroz... Uh, kapitalistička društva, odnosno da je komunizam sljedeći stadij kapitalističkih... Da, on je, on je hvalio kapitalizmu, to je njegov izraz zapravo. I on, da, i on, i on, ne bi vjerojatno supotpisao ili bi kritički s odmakom gledao na činjenicu da je Sovjetski savez postao to prvo svjetsko carstvo komunizma, jer oni su bili nerazvijeno agrarno društvo i nisu bili spremni provesti u dijelo da, ono što je on zamislio. I čini li ti se da je moguće, jer meni se sve više čini da jest, da neke suvremene zapadnjačke na vrlo kapitalističke i liberalizmu sklone elite, zapravo žele ostvariti neke Marksove ideale u smislu besklasnog društva u kontekstu primjerice ili, sad ću reći, četvrte industrijske revolucije i ne znam, umjetne inteligencije koja bi trebala preuzimati poslove, pa onda univerzalnog dohodka. Za... U, da, upravo Nije to. li to na neki način zapravo pa, prikriveni marksizam koji se realizira da, i bi to po tvom mišljenju uopće bilo loše? Pa bilo bi definitivno loše, zato što je to isto utopija. Ja mislim da uh, definitivno dolaze to do to tog korporat, korporativnog kapitalizma koji postoji isto jasni, dokazi ekonomski zapravo vrlo jednostavno, ako ti uvedeš dodatnu regulaciju u recimo trgovačkom sektoru, to će sigurno lakše progutati neka korporacija ili neka velika tvrtka trgovačka, nego čovjek koji tu u zgradi ima mali dućan od 30 kvadrata. Jer svaka dodatna regulacija njega onemogućava u poslovanju, i... a ova velika vojska pravnika, odvjetnika, ekonomista, računovođa će puno lakše to i često se događa da je korporacije namjerno guraju neko, neko zakonodavstvo i jačanje, države. Ovaj naravno i globalizam koji po meni nije negativna riječ, niti u, pogotovo u ekonomskom smislu, o, o, je doprinio tome jer ti možeš naravno ono, kao veća neka, kao veći gospodarski entitet lakše poslovati sa Kinom, sa Japanom, sa Koreom, nemam pojma nebitno. Ove, nego neko mali, ali definitivno mislim da je, e, ne mislim ja, nego dosta pametnih, obrazovanih, ekonomski obrazovanih ljudi koji zna, čem priče govore da je zapravo taj korporacijski kapitalizam dijete preregulirane države jer korporacije puno lakše reagiraju na, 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 na te, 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 te nekakve tendencije da se sve danas ono, normira, da se sve e, s, nekakvim zakonima ograničava i onda a mislim, u Hrvatskoj, kažem, trgovina ne možda najdrastičniji primjer, ali naravno da ono, glomazna država puno uh, više šteti nekom malom biznisu, neko, nekom velikom. Naravno, izuzev u Hrvatskoj uh, tvrtki koje posluju, zahvaljujući političkim vezama, pa nema su, ni zaposlenih, ali da. to su neki balkanski ekstremi. Sad govorimo konkretno o zapadu, ali mislim, s tom to definitivno je neka tendencija. Samo je pitanje koje je gene za toga i što stoji za toga. Ja mislim da to nije zapravo liberalizam, pogotovo ne klasični liberalizam, nego da je to zapravo to dijete te jake korporatističke, korporatističke države pak fašizam ali država koja, koja je postala svrha sama sebi i onda u tom nekom poluslobodnom kapitalizmu imamo ono, neke favorite koji čak možda nekad ne ni namjerno ne budu protežirani namjerno nego jednostavno bolje reagiraju na to, na to ono stanište ono u toj biocinozi se bolje snalaze, ono. Da, kao što sam ti rekao, ja sam na ovoj nekoj izravnoj, praktičnoj svakodnevnoj razini sklon tim nekim potezima koji se mogu opisati liberalnim u ekonomskom smislu, dakle, od smanjenja poreza do, do privatizacije državnih tvrtki. E, ali na, na ovoj globalnoj razini čini mi se da imamo suprotno od fašizma, odnosno da više nema država svoje korporacije, nego da korporacije gotovo da imaju svoje države. I to onda opet gledam izvan, izvan čistog ekonomskog svijeta u onom etičkom jer vidim da te korporacije sada postaju rasadišta širenja ideologija koje smatram negativnima svih onih progresivnih i sličnih. Tako da ih vidim kao motore zapravo jedne, sad riječima pape Franje, ideološke kolonizacije, ideološke kolonizacije svijeta. Pa ne bi se s, sasvim složim s tom, ali ne tvrdim niti da si potpuno u krivu. Mislim da ima, ima tu definitivno puno istine. Idemo za kraj malo promijeniti temu. Naišao sam na to, je dosta zanimljivo objašnjenje. Naime, ono što sam na početku uh, krenuo imati, po, danas ljudi po, pomoću mimova tumače svijet i bio je neki mim na nekoj, uh, ima puno tih stranica koje su kao panslavističke, ja sam prije mislio da Putin stoji za njih na engleskom su, ali prati ih, ne znam, Poljaci Bugari, Hrvati Srbi, nije bitno. Ali vidim da su sad dosta njih je osudilo agresiju, ima čak i mimove koji su pro-ukrajinski i anti-putinovski, što je apsolutno pozitivno. I vidio sam neki mim gdje su ono zapravo ismija, ismijavali tvrdnju da južnoslavenski jezici nisu a, jedan te isti jezik. I slučajno sam naišao istražujući te, <laughs> isljeđujući te, sam naišao na išen, jedno to je dosta dobro tumačenje zašto hrvatski i srpski nisu isti jezik, pa pošto ovo, naravno, se gledaju neke mlađe generacije, neki ljudi koji će od tebe, vjerujem u ovom podcastu, jako puno učiti, daj molim te ponovi to, zašto ti smatraš da hrvatski i srpski nisu isti jezici, nisi lingvijski komparatistici, ali slična je struka i sigurno imaš što reći o tome. Pa da, to je... Dakle, ima više načina na koji bismo mogli pristupiti temi. Ja ću sad pokušati kratko i najpojednostavljenije. Ako oni koji zagovaraju istost, substancijalnu istost ili zanemarivu, odnosno nezanemarivu, sličnost hrvatskog i srpskog jezika i koji su proponenti tog takozvanog zajedničkog jezika, kako je to najnoviji Naravno, postoji politička stremljenja, pusti ovaj mim, to je manje bitno, ali... Ma, hoću reći, oni, njihova, oni zapravo se usredotočuju samo na površinu srpskoga i samo na površinu hrvatskog jezika. Dakle, od nečega što je multidimenzionalno, uzimaju samo jednu dimenziju, to su standardni hrvatski jezik i standardni srpski jezik, uspoređuju ih, vide sličnosti i zaključuju dovoljno je blizu. Koji su zapravo umjetni jezici, mislim, nisu skroz umjetni, ali nametnuti su primi, primi se meni kao kaj kad su to nije jezik. I, i on, oni su i nastajali u tom smjeru približavanja, kako bi bili barem u zadnjih stotinjak pa i više godina još zapravo od ovih ilirističkih tendencija u 19. stoljeću preporodnih je išlo se jednostavno u tom smjeru što većih inzistiranja na sličnostima, ne na razlikama, u nekom drugom povijesnom razvoju moglo ići drugčije. Dakle, hrvatski jezik u svojoj cjelovitosti sastoji se od štokavskog narječja, kajkavskog i čakavskog. Srpski se u svojoj cjelovitosti sastoji od štokavskog narječja i od torlačkog narječja. Dakle, već ako samo te kategorije uzmemo, vidjet ćemo da tu ima znatno više toga što je nespojivo, jer nitko razuman neće reći da je, su kajkavski ili čakavski dio srpsko-hrvatskog jezika ili da su na bilo koji bitan način isto što i srpski jezik dakle to u nekoj sveukupnosti a sad što se tiče te štokavske osnovice ona jest temelj za suvremeni hrvatski i suvremeni srpski jezični standard e, oni su različiti postoje mnoge riječi koje su jednostavno posve drukčije ne znam talas i vazduh i tako dalje dakle val zrak, ne znam, ostrvo, otok i, i slično. Međutim, ovo dalje je doista slično. Sad, moja dosjetka tu je da je sličnost podvrsta različitosti, a ne podvrsta istosti i da bi se čak i da je hrvatski jezik tako jednodimenzionalan kao što je ovaj službeni štokavski standard moglo govoriti da nije isti. Između ostalog i zbog tradicije identifikacije hrvatskog jezika hrvatskim u širokom povijesnom rasponu od Marulića do danas, dakle, kad on naziva hrvatski jezik hrvatskim. Međutim, ako uzmemo u cjelovitosti srpski, u cjelovitosti hrvatski jezik, tu je znatno manje preklapanja nego što se čini. I ja bih mogao kao džavolji odvjetnik pristati na tezu da je štokavsko narječje, koje je osnovica i srpskog i hrvatskog jezika, zapravo nešto što te jezike čini istima. Mogao bih to reći, ali u tom slučaju to ne bi bio kao što mnogi srpski lingvisti tvrde srpski jezik, nego bi to jednako bio srpski koliko i hrvatski jezik, dakle on se razvio iz zajedničke jezične pramase, a nije se razvio iz srpskoga prema hrvatskom, pa niti iz hrvatskoga prema srpskom. Što više Vuk Karadžić je prepisivao mnoge hrvatske starije jezične priručnike, hrvatska leksikografija i hrvatski riječnici već su brojili više desetaka Srbi kažu do, da najstariji do... riječnik ne govori da je to hrvatski jezik nego ilirski. Šta da, pa, u, u najstarijim riječnicima prisutno i može se vrlo lako rekonstruirati da su u tom ranom hrvatskom leksiku e, riječi slovinski, ilirski i hrvatski sinonimne. Da su sinonimi. To se, čini mi se, vidi i u nekim rječnicima gdje se prevodi na i se prevode na druge, jezice, na druge jezike, pa onda čini mi se na talijanskom se ilirski prevodi kao lingua Kroata ili tako nešto. U svakom slučaju, mogao bih pristati da je to isti jezik, ali onda je to i srpski i hrvatski jezik, a Hrvati ne govore jednim jezikom nego s tri jezika. To bi bili štokavski koji bi bio i srpski i hrvatski jezik, to bi bio kajkavski kao eminentno hrvatski jezik i to bi bio čakavski. Tako da ili postoji hrvatski jezik koji je trodimenzionalan, čakavski, kajkavski i štokavski i samim time ne spojiv sa srpskim ili postoje tri hrvatska jezika? Definitivno neko iz Bednje ili neko sa Pašmana ne govori ovaj štokavski, niti, niti ima veze sa nekim iz Niša ili iz zajčara. Tu, mislim da, apsolutno se slažem, bilo mi je zanimljivo to tvoje objašnjenje, pa sam htio da tu ponoviš da ljudi u... vide da... Da, sad sam ga možda malo um, kompliciranije i radikalnije izrekao nego u nekim drugim prigodama, ali ću reći nešto što u tim drugim prigodama nisam, a to je da i u Srbiji postoje neke kritike za povijesni hod srpskog jezika da je previše kroatiziran, dakle da je upravo ono što mi danas i tvrdimo kad kažemo da je Vuk Karadžić zapravo prepisivao mnoge hrvatske riječnike i oni žale za nekom starijom verzijom srpskog jezika jer da je ova nagrđena hrvaštinom. Tako da to je dvostrano i, i ne, ne vidim nikakve razumne razloge da bi se, osim onih političkih, ideoloških, da bi se inzistiralo na zajedničkom jeziku. Za kraj pitanje, to me baš onako, mogu ti reći, fasciniralo. Otkud interes za naime, naime, Bob Dilan je zadnja osoba, nije zadnja, zato što je on sa uh, sad ću ponoviti tvoju riječ, više dimenzionalan čovjek je američki intelektualac, čovjek je, ovaj, mislim, Nobelovac, šta, šta da je treba reći, ali definitivno je produkt jedne epohe kada je, i slažem se da ona je na zalazu u smislu pluralizma, u smislu da je čovjek tražio sam sebe, da ima ne, najrazličitije faze, ali ovako do nekog da, dobro, da pitaš prvu osobu na ulici, vjerojatno ne bi ništa znala o Dylanu, ali da čitaš nekog, pitaš nekog malo na čitanje, prva asocijacija bila 60 uh, times they are changing, čovjek je bio zapravo bar te uh, 60 osmaške uh, Amerike i kažem, naravno, poslije se promijenio u velike, u mnogim aspektima, ali definitivno mi nije neko s, koj, s kim bi tebe na prvu povezao, odkud Dylan u tvom životu i kuda taj interes? Da, pa jednostavno, slušajući glazbu, sam izgradio ljubav prema mnogim autorima. Dylan je jedan od njih. Ponajprije zato što mislim da je odličan kao... kao to što radi, kao glazbenik. Glupo je reći glazbenik jer ga time lišavamo ove liris, lirske dimenzije koju također demonstrira. Mislim da je odličan kao pjesnik. Fasciniraju me njegove pjesme čije tumačenje... Misliš da je zaslužio Nobela? No... Mnogi su ispljuvali tu odluku. Da, da. Pa tu sam pomalo neklasičan i u postmodernom duhu prihvaćam mogućnost da se književnost razvila u nekim pravcima koji nisu bili mogući prije razvitka tehnologije i da se danas vrhunsku književnost može čuti na radiju, da se vrhunsku književnost može čak i gledati na filmu. Ja sam čak, imam neke favorite među hollywoodskim scenaristima koji bi također možda zasluživali Nobelovu nagradu za književnost, recimo Charlie Kaufman koji je napisao filmove kao biti John Malković ili adaptacija ili vječni sjaj nepobjedivog guma, to su briljantni scenariji koji su i sami umjetnička književna dijela na isti onaj način na koji su Rasinove ili Eshilove drame ili Šekspirove umjetnička djela, a nisu primarno namjenjene čitanju s papira kao ne dilanove pjesme, nego nekoj izvedbi uživo ili pred kamerama. Tako da književnost se transformira i u nekim drugim smjerovima i onda mi je toliko simpatično što je Dilan mogao dobiti Nobelovu nagradu i čini mi se da se ne bi moglo reći da ju on ne zaslužuje, nego da ju on zaslužuje još stotine drugih ljudi ju zaslužuje, ali eto, samo neki će ju... I imaš li, sam, li sam u Hrvatskoj nekog pandana ko ti je drakao pjesnika, glazbenike? Pa, imam. Jedino što nema te razine kvalitete koja odskače kao što je, kao što je Dilan. Mogao bih sad na široko. Ja sam i napisao nekoliko tekstova u kojima sam minuciozno analizirao neke glazbenike i neke, neke, pjesme popularne u Hrvatskoj. Analizirao sam Dubinski Milu Kekina, analizirao sam Dubinski Thompsona, analizirao sam Dubinski TBF, analizirao sam Dubinski Treme Eleven, Prljavo kazalište, tako da može se... A pa Štolić, Svega izvući što šta. Uh, rundek meni oni prvi pade na pamet mi ipak sam starija generacija. Rundek mi je nije mi loš kao izvođač, međutim u tom Haustorovskom kontekstu su mi uvijek bile one draže one pjesme kojima je autor Zaher. Aha, Zaher, da, da, pardon, ja, ja da. Recimo radnička klasa odlazi u raj te neke rane pjesme, u, uvijek sam preferirao Zaherove nad Rundekovima i prije nego što sam znao tko im je zapravo autor. Tako da, rundek mi je u redu, ali nije mi možda u, u prvom ešalonu omiljenih mi hrvatskih glazbenika. A Štulića sam od uvijek smatrao precijenjenim. Čini mi se da je e, stvorio atmosferu gurua, dakle, on je stvorio auru gurua oko sebe. I to treba znati. Ali da je, to je istina, ali to je jedna druga vrsta talenta. I da, da su mu stihovi uvelike pretenciozni i da nisu na onoj razini kakva mu se obično pripisuje pripisuje u medijima, da. Ali što se tiče Dilana, još bih samo rekao da... Da pači. Iako ga se obično percipira kao tog nekog prvoborca generacije za promjene i prestana krata i, i tako dalje, 1960-ih, to je bila samo jedna od njegovih faza. Meni su neke od najzanimljivijih njegovih pjesama one iz 21. stoljeća, koje su satkane na vrlo intrigantne načine prožete koje kakvim citatima iz najraznovrsnijih izvora od romana Jacka Londona i sija se drugih autora pa do svetih knjiga velikih religija od ne znam, egipatske knjige mrtvih do, do Biblije. Tako da način na koji on stvara i sklapa pjesme usporediv je sa nekim od najeminentnijih pjesnika 20. stoljeća. Već sam se pozvao na Eliot. recimo. Eliotova, način na koji je Eliot napisao svoju najpoznatiju poemu Pusta zemlja i na koji Dilan piše pjesme u 21. stoljeću vrlo je srodan. Tako da e, može ga se promatrati iz umjetničke vizure i to može biti vrlo plodonosno. Ja mislim da više nemamo što pametno za reći. Mislim imali, imao bi ti do sutra, ali ja sam malo umran. Moje godine dolaze do izražaja, ja mislim, a i došli smo na, do kraja pitanja. E, možda još za kraj, e, stvarno jedan od najboljih podcasta puno ti fala. E, nisam to zamišljao kao pitanje, ali taj ono, s obzirom da je to mlađa publika, možda i ne znam, 15 godina mlađa od tebe. Što bi im poručio neku, ono kratku jednostavnu misao poruku ako će gledat podcast na YouTube danas sutra za pet godina neki životni savjet, onako... A da nisi Ana Bučević, vibrira i šta već ono govori, da nisi možda ni Jordan Peterson, nego da si Matija Štahar. Uf, to je jako teško, upravo ovakva pitanja su bezizlazna za mene. Znam, da, filozofska su, ono... Ne, ne znam, što bih im Reci, poručio... Reci, jedite zdravo, ne znam. A po, poručio bih im da budu samovuki, jer da, da se ne oslanjaju na možda formalnost, bilo obrazovanja, bilo u čemu, da budu uvijek ne, ne, ne mogu. Kad god počnem izgovarati bilo što u tom smjeru počnem... Ne, ovo ovaj je super savjet. Počnem odbacivati samog sebe, tako da, da ovaj. Ne, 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 Eto, odližno, evo, evo. poručujem im dovršite misao. Odlično, budite samouki, gledajte Grizzly Office podcast i ovaj, naravno, ako ste ovdje vjerojatno ste ga cijelo pogledali, stvarno bez neke ono kortozi jedno od boljih podcasta ako ih je bilo jako puno dobrih. Hvala ti još jednom. E, Nadam se da je sve snimljeno, da je tehnika ovaj, odradila svoje i ništa ljudi, klik, e, like, share, e, pretplatite se na Grizzly Office podcast, imamo, sad krećemo u oluju stvaranja, do bože što imati jedno 5-6 komada novih, gledajte nas još jednom hvala. I tebi hvala također.